Ova priča je jako dobra zato što se razvija i turizam i općine ovako male na ruralnim područjima postaju prepoznatljive na turističkoj karti. U oči trećeg Quattro River Rallya u Karlovačkoj županiji posade iz Turske, Kazahstana, Belgije, Francuske, Estonije i drugih zemalja održale su trening koji se drugu godinu zaredom u organizaciji Autokluba 4 Rijeke održava u Lasinji. I na ovaj način se želi promovirati mjesta koja nisu na natjecateljskoj trasi. Lasinja je evo jedan primjer destinacije na koju smo doveli autosport, iako je on fokusiran sa Quattro River Rallyjem na grad Karlovac, na općine i gradove u okruženju. Potencijala ima još. Za primjer ću navesti naše nedavno gostovanje u Kinu Plaški u suradnji sa Kino HR, koja je, eto, rekao bih, diametralno suprotna točka u našoj županiji. A kako sam rekao tada, tamo isto postoji potencijal da dovedemo neku od automobilističkih manifestacija. Savez Karlovačke županije definitivno želi dati svakom kraju Karlovačke županije priliku da se kroz sport promovira. Taj sport stvarno je prilika za promociju. Također, naši sportaši postižu vrhunske rezultate. Već smo više puta spominjali Eriku Mariju Pušić iz Ogulinskog autokluba Klek, kao i Dražena iz autokluba Ozalj, koji su prvaci Hrvatske. Pa ne mora niko imat tatu ili neko ko je bio u tom sportu prije. Ja i Petar Šajn, prva smo posada iz autokluba Klek, koji će nastupiti ove godine na taj kraljevski autoklizma na Reliju. To samo govori o potencijalu, o mogućnostima, o talentu ljudi iz Karlovačke županije. O uspješnosti vozača iz Karlovačke županije govori i broj onih koji će ovog vikenda sudjelovati na Quattro River Rallyu. Na ovogodišnjem Quattro River Rallyu nastupa ukupno 8 posada. To čini gotovo 10% one stvarno velike liste prijava. Počeli smo voziti 2019. Sa Rallyem smo krenuli 2021. Evo, ja se nadam da ćemo ove godine imati malo bolji rezultat nego prijašnjih godina. Pa iskreno očekujemo da završimo dobru zabavu i dobro druženje i pozitivnu budućnost u tom sportu. Želim vas sve pozvati da popratite Rally, da uživate, da navijate u ime posade Vrga Matijević i vidimo se na stazi. Ovogodišnje izdanje Quattro River Rallya nadmašilo je sva očekivanja. U samo 3 godine preraslo je u najveći hrvatski rally, sve zahvaljujući VRC-u za koji se dobar dio posada priprema upravo na Quattro. Željko Magličić Fog ponovo nastupa, novoga puta s novim autom i novim timom. Slovenski podesnik tim nakon 3 godine je zamijenio češkim Sparrow Racing timom. We are here today and this week to test the car and prepare the car for next rally in Zagreb. Ideš na pobjedu? Ne idem na pobjedu. Quattro je za mene uvijek, uvijek nosim nekako prevelik pritisak jer je to domaća publika i više mi je bitno proći to sve i doći do cilja. Ovog vikenda u Karlovačkoj županiji uz više od 90 posada na Quattro River Rallyu se očekuje i velik broj ljubitelja oktana. I to je samo početak, jer 2 tjedna poslije održava se VRC utrka svjetskog kupa. Lasinja će već 15. travnja ponovo biti mjesto za warm-up treninge, a 11. svibnja po prvi puta zajedno s Pisarovinom bit će domaćin autoslalom utrke.